Dame i gospodo, dragi prijatelji Zaklade Adris, nekako se uvriježilo, postalo lijepom navikom da na ovom znakovitom mjestu hrvatske povijesti, ovdje u preporodnoj dvorani, slavimo pamet. U svojevrsnoj opreci s duhom vremena, u kojem često praznikuje beznačajnost, ustrajali smo u poticanju kulture izvrsnosti, znanja i solidarnosti u hrvatskom društvu. Zagovaramo učenje, rad i zauzeto za opće dobro. Svjesni smo dramatičnih klimatskih promjena u svijetu, izazova umjetne inteligencije, migracija. Svjesni smo i demografskih teškoća u nas. Zaobilaze nas i promjene u tehnologiji, institucijama, vrijednostima. Hrabri nas, međutim, činjenica da uspješni u znanosti i kulturi, gospodarstvu i socijalnoj uključenosti ne pristaju na osrednjost i manjak ambicija. Htjeli bismo da u našoj ostavštini bude pohranjeno da smo se kladili na pametnu i kreativnu Hrvatsku, na budućnost, da naši ljudi sa svojim identitetom budu prepoznati u ipak nam europskoj sudbini. Hvala vam, poštovani članovi zakladnih vijeća i zakladne uprave, što zajedno s nama ustrajete u promicanju takvih vrijednosti. Čestitkam dobitnicima.